Sunčana nedjelja kao stvorena za opuštanje na Kantridi, ali ne i za navijače Rijeke, čiji su stresovi počeli već u drugoj minuti današnje utakmice protiv Sesvečana, kada nakon ubačaja Slomića Čižmek pogađa gredu Radmanovog gola. Odmah u četvrtoj minuti Riječani smiruju Croacijine ambicije. Po desnoj je strani prošao Miladin, našao kapetana Anasa Šarbinija, koji varkom izbacuje stoperski par gostiju i sprema loptu iza Radoševih leđa. Najbolji Rijekin strijelac postiže svoj 8. ovosezonski gol za vodstvo Rijeke 1:0. I nakon vodstva domaćini ne staju. Najprije prijeti Ahmed Šarbini u 27. a u 31. minuti asistira za novi pokušaj svog mlađeg brata Šarbinija, ovoga puta Anasa. Sesvečani prijete vrlo rijetko i neprecizno, kao u 36. minuti Jukić, dok na drugoj strani gostujući vratar još uvijek brani koliku toliku rezultatsku neizvjesnost i novi pokušaj glavom Ahmada Šarbinija. Nastavak utakmice opet bolje otvaraju gosti. Zbunjenost i neodlučnost domaće obrane koristi Polozani i rezultat je ponovno neodlučen 1:1. Nakon greške Dabca, Polozani najspretniji u riječkome 16-tercu i rezultat je ponovno na početku. Riječani se međutim brzo oporavljaju od šoka i u 51. minuti ponovno vode. Ubačaj Fernandeza, a nakon glavometa Ahmada Šarbinija i Dabca Rijeku ponovno u vodstvo dovodi Fausto Budići. Vrlo brzo novi je prekid iz kuta, ubacuje Fernandez, a nakon pokušaja Ahmada Šarbinija u gužvi koja je nastala najbolje se snalazi drugi riječki stoper Tarik Cerić i već je 3:1 za domaćine. Točku na i pokušao je staviti Anas Šarbini, ali je njegov volej završio na gredi, pa su gosti iz Sesveta u 75. ponovno u igri, jer nakon Juroševog ubačaja s lijeve strane Vojnović vara riječku obranu, izbjegava zaleđe i sada je 3:2. Reklamirali su Riječani ofsajd, međutim iz ove snimke vidljivo je da ni Juroš koji je ubacivao, a ni Vojnović, strijelac drugoga zgoditka za Sesvečane, nisu bili u zaleđu. Posljednjih 20-ak minuta, unatoč htjenju Sesvečana, Riječani su bili ti koji su nekoliko puta zaprijetili, ali rezultat se nije mijenjao.